U Splitu je ovoga tjedna obilježena prva obljetnica rada skloništa za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja Caritasa Splitsko-Makarske nadbiskupije. Na danu otvorenih vrata u prostorijama obiteljskog savjetovališta predavanje na temu Zdrava obitelj, temelje zdravog društva održao je fra Žarko Relota. Priča je gotovo tipična. Pio je i povremeno se drogirao. Ona je trpjela i šutjela. Uvijek sam bila ponižavana. Šta ti znaš? Šuti, vi ste sve žene iste. Usjekovan sam te buku jednu u šumi, sad te malo dorađujem i tako. Fizičko nasilje ponekad, ali šta je? Sve sam trpila, sve sam šutila, nikad nisam smjela ništa reći. Progovorila je nakon 7 godina pred policijom koja ju je smjestila u sklonište za žene i djecu. A ona u Splitu ima samo 3 sobe i cijelu je godinu puna. Od ukupnih zahtjeva koliko je bilo kroz ovu godinu, znači 24 poziva smo imali za smještaj, mi smo zbog kapaciteta uspjeli samo 8 osoba pomoći i realizirati njihov smještaj, pružiti im pomoć i podršku, a ostale su morali biti upućeni u druge županije, druga skloništa. Žrtvama nasilja u smještaj potrebna je i psihološka pomoć. Najteže je probuditi novu vjeru u život, novu nadu, a to, kažu, može samo duhovna potpora. Nudimo im tu ljubav, nastojimo im prenijeti naravno u svakodnevnom djelovanju tu ljubav i organiziramo i duhovne obnove, razgovore sa svećenicima na koje one rado pristaju. Smatram da bismo svi trebali širiti više pozitivne vibracije nego li se osvrnuti samo na te negativne primjere koji nam se neprestano serviraju kao da je to jedina stvarnost našega društva. Ja pokušavam puno raditi s djecom i s mladima, baš u želji da im damo vrijednosti življenja. Pomoć i ljubav koju je dobila u skloništu našu je sugovornicu ohrabrila da se bori za sebe i druge žrtve nasilja. Kasno je. Jedan život možemo spasiti, a to je naš. A spašeni spašavaju i druge. Tako se širi lanac ljubavi koja jedina može zacijeliti duboke ožiljke nasilja u obiteljima. Kako se približava Božić, tako broj humanitarnih akcija raste, a neke već postaju tradicionalne. Jedna od tih zasigurno je ona koju organiziraju Caritas Zagrebačke nadbiskupije i trgovački lanac Lidl. Caritas Zagrebačke nadbiskupije i trgovački lanac Lidl ponovno surađuju u humanitarnoj akciji Pomozimo zajedno, pomagati je lako. Pozivamo kupce da prilikom obavljanja svoje obiteljske kupovine kupe neki od proizvoda i doniraju ga u ovu košaru za obitelji koje su siromašne, za naše korisnike, za roditelje čija su djeca na liječenju u zagrebačkim bolnicama, a smješteni su za to vrijeme u Caritasu. Dakle, mi ćemo prije Božića od ovih proizvoda koje prikupimo napraviti obiteljske pakete koje ćemo podijeliti onima koji su najpotrebniji. Ista akcija provedena je i prošle godine u gradu Zagrebu i u samo 4 tjedna prikupljeno je više od 4000 pakiranja različitih proizvoda. Uspjeh je bio zaista značajan, tako da smo odlučili tu suradnju proširiti na način da ove godine akciju provodimo u svim našim trgovinama diljem Hrvatske. Da očekujemo da će svi biti zadovoljni i da ćemo zaista uspjeti u svako susjedstvo nekako donirati proizvode koje će biti prikupljeni u našim trgovinama. Ova uspješna suradnja već gotovo 3 godine iskazuje se i putem projekta Socijalna košarica, podjela pomoći u naravi, koja osigurava pomoć obiteljima iz Caritasove kartoteke. Mogu reći da smo do sad napravili preko 5000 paketa i negdje oko 1500 obitelji je uključeno u taj projekt Socijalna košarica. Koliko je ta pomoć značajna, suvišno je govoriti, brojke dovoljno govore u ovo vrijeme krize kad su ljudi bez posla, kad je sve više onih koji kucaju na vrata Caritasa. Akcija Pomagati je lako traje do 14. prosinca, a svaki proizvod koji bude doniran u košari uljepšat će božićne blagdane jednoj obitelji. Crkva u Bosni i Hercegovini neprestano upozorava na problem prognanih, izbjeglih, nemoćnih i mladih koji nemaju posla i ne vide perspektivu